Nadasve velika i dragocjena obećanja, 20. srpnja. Čime smo obdareni nadasve velikim i dragocjenim obećanjima, da putem njih budete dionici božanske naravi. 2. Petrova, 1. redak 4. Komentar. Da putem njih, poslušnošću njima, o kako je predivno, da veliki stvoritelj ne blagoizvoljeva samo da otkupi grešnike, nego ih potiče, navodi ih da prime njegova obilja i blagoslove. Nada sve velika i dragocjena obećanja nam se postepeno razotkrivaju kako se mi pokazujemo vjernima i idemo dalje, kako bismo po njima, sa snagom i hrabrošću koje ona ulijevaju, bili osposobljeni da trčimo tako da osvojimo nagradu. Ponovno čitamo tekst. Čime smo obdareni, nadasve velikim i dragocjenim obećanjima, da putem njih budete dionici božanske naravi. 2. Petrova 1, redak 4.